Sam dolazak na Goli otok i danas, gotovo 30 godina od njegova zatvaranja, izaziva strah i tjeskobu. Prvi zatvorenici su nažalost iskrcani ovdje u uvali Tetina, gdje je počela njihova trauma i njihova tortura. Kada bi u Gulag došli novi zatvorenici, trebali bi proći kroz špalir onih starih zatvorenika i to upravo na ovoj krvavoj stazi gdje bi za dobrodošlicu bili isprebijani do besvijesti. Tešku fizičku torturu prošlo je od 13 do 15 tisuća zatvorenika, život na otoku ostavilo je njih više od 300. S trajnim traumama žive mnogi koji su imali sreću i jednoga dana izišli na slobodu. To je bio logor koji je psihički uništavao ljude. 2 godine Svetoga Grgura odslužio je i Vice Vukojević. Ja sam radio recimo na mljevenju kamena i brusio sam pločice. Vijenci i svijeće položeni su kod spomen obilježja. U ime predsjednice učinio je to njezin posebni savjetnik Vladimir Šeks. Jugoslavenski komunistički režim je odgovoran kao dio svjetskog komunističkog pokreta za žrtve oko 100 milijuna ljudi. Najodgovorniji za to je Tito. Hrvatska se i nedavno suočila s jugoslavenskim totalitarizmom u obliku agresije, rekao je Šeks i dodao da u korijenu treba sasjeći ideologiju koja je prouzročila takva stradanja. Goli otok danas je gotovo potpuno devastiran. Iako ga godišnje posjeti od 50 do 100 tisuća turista, restoran te improvizirani muzejski prostor i kino u kojem se prikazuje 10-minutni film o golo-otočkoj povijesti jedini su sadržaji. Još nije jasno kome će administrativno pripasti općini Lopar ili gradu Rabu, pa su projekti i planovi godinama na čekanju. Naša je želja da se Goli otok stavi prvenstveno u funkciju turizma, normalno uz štovanje žrtve i dostojnog obilježavanja i davanja pijeteta stradanju žrtvi koja je ovdje bila. Hrvatski Alcatraz, s obzirom na sve žrtve i patnje, sigurno zaslužuje više i bolje.